Poštovani kolege, poštovani građani, stotine miliona građana diljem svijeta u posljednja dva dana je putem društvenih mreža vidjelo odgovor direktora Pfizera na pitanje kolege Roba Rosa. Je li provedeno testiranje cjepiva na sprječavanje prijenosa virusa? Dobio je izravan odgovor. Nije provedeno. Dakle, uopće nije provedeno testiranje cjepiva na prijenos virusa. Nadalje, s obzirom da iz drugih dostupnih podataka, pogotovo podataka engleskog NHS-a, koji precizno vodi statistiku oboljelih, hospitaliziranih i umrlih prema takozvanom cjepnom statusu prve, druge, treće i četvrte doze i necijepljeni, nedvojbeno proizlazi da ne postoji razlika u zarazi, oboljevanju i umiranju od COVID-19 između takozvanih cijepljenih i necijepljenih građana. Slijedom toga, nužno je odmah raskinuti ugovor o nabavci daljnjih doza, jer su nam prodali lažna cjepiva. Zatražiti povrat dosad uplaćenih sredstava u iznosu od 2,5 milijarde eura, te pokrenuti kazneni progon protiv Pfizera i drugih. U suprotnom, i sami sudjelujemo u vršenju kaznenog djela nabavke i promoviranja lažnih lijekova, te uništenju proračuna Europske unije u visini od 71 milijarde eura. Ukoliko i za koliko se Ursula von der Leyen obvezala u ime svih nas platiti farmaceutima. Moje pitanje je, kad ćete raskinuti ugovor? Hvala.